Hvaljen Isus i Marija, dragi prijatelji, dan po dan prolazi nam mjesec svibanj, Marija je uz nas. Hvala vam što ste mnogi uz nas na našem kanalu Pod smokvom i što smo zajedno i na 6. vazmenu nedjelju, kada nas sam Isus podsjeća da je važno ljubiti ga, kako kaže na početku današnje Božje riječi: ako me ljubite, zapovjedi ćete moje čuvati. Mi znamo kako je važno imati mnoge prijatelje u životu, ali da je isto tako važno imati Isusa za prijatelja, koji je prijatelj za moju i tvoju dušu. Lako je izgubiti prijateljstvo sa Isusom Kristom, a isto tako je lako natrag zadobiti prijateljstvo kada god čovjek iznevjeri Isusa kao najboljeg prijatelja. Može se tako lako vratiti ako se iskreno kaje u sakramentu svete ispovjedi. Isus obećava da će nam dati duha istine, kako kaže, kojega svijet ne može primiti jer ga ne vidi i ne poznaje. Svatko onaj tko je na Božjem putu, koji se bori za milost, da bi sačuvao milost u svojoj vlastitoj duši, Boga sve dublje i dublje vodi i u svome vlastitome životu može iskusiti ovo o čemu Isus govori, kako Duh Sveti nam progovara uistinu u srcu i pokazuje nam što u našem srcu treba promijeniti. Neću vas ostaviti kao siročad, kaže Isus, doći ću k vama. Još malo i svijet me više neće vidjeti, no vi ćete me vidjeti, jer ja živim i vi ćete živjeti. Isusa vidimo u katoličkoj crkvi, Isusa vidimo u sakramentima. Kada ga vidimo? Kada srcem i živom vjerom pristupamo i živimo zaista i kroz ove dane, kroz svaki dan živimo po milosti Božjoj i radosni smo što možemo biti tako blizu Isusu Kristu. Ko ima moje zapovjedi i čuva ih, taj me ljubi, kaže Isus, a tko mene ljubi, njega će ljubiti Otac moj i ja ću ljubiti njega i njemu se očitovati. Mi imamo Božje zapovjedi, ali ih je važno čuvati, važno ih je živjeti i kada to činimo, mi smo zaista prijatelji Isusu Kristu i Isus nas ljubi. Posebno ona koja je bila puna Duha Svetoga, to je blažena djevica Marija, i mi u svome životu možemo iskusiti blizinu osobe Duha Svetoga ako živimo u milosti Božjoj. Ako živimo sakramentalno, možemo iskusiti ljepotu i milinu Duha Svetoga. I na kraju želim s vama podijeliti ono što je napisao naš dragi sveti Papa Ivan Pavao II, jednu molitvu koju je molio svakoga dana i koju je dobro moliti prije početka svake molitve. To mu je postala navika kada je kao maleni dječak imao 11 godina, imao je problema sa matematikom koju je imao u školi. I Papa je 1980. godine rekao jednoj skupini: bio sam tužan jer sam imao puno problema sa matematikom. Moj otac pokazao mi je u jednoj maloj knjižici himan Duhu Svetomu, Veni Creator Spiritus, i rekao mi: moli ovu molitvu i vidjet ćeš da će ti pomoći razumjeti je. Molio sam ovaj himan, kaže sveti Papa Ivan Pavao II, svaki dan sljedećih 40 godina i vidio sam kako Duh Sveti pomaže. I mi molimo svakoga dana prije početka svake molitve: odođi stvoće duše svet, i iskusit ćemo u svome životu milinu koju daje Bog, ali ono što nas i Duh Sveti neprestance potiče da se mijenjamo, da odgovorimo Bogu na ljubav i da budemo sveti, kao što kaže Bog:
jer svet sam ja. Budimo Isusovi prijatelji tako što ćemo čuvati Isusove zapovjedi. Božji vam blagoslov. Preporučite naš kanal Pod smokvom i budite i vi Božji prijatelji, ali i naši prijatelji prateći naš kanal Pod smokvom. Lijepi vam pozdrav!